Ministrica Vesna Bedeković u Dubrovniku najavila do kraja ove godine Dubrovačko-neretvanska županija će imati sigurnu kuću. Konkretne detalje ipak nije otkrila. Završeni su svi žalbeni postupci za nabavku novih autobusa Libertasa. U grad do početka ljetne sezone konačno stiže novih 11 autobusa. Studija izvedivosti brze ceste od Osojnika do zračne luke trebala biti završena prije mjesec dana, no od nje do danas ni traga ni glasa. Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji, pratite Dubrovački tjednik. Sigurna kuća u Dubrovačko-neretvanskoj županiji bit će gotova do kraja godine. Obećali su to prije nekoliko dana ministrica Vesna Bedeković i župan Nikola Dobroslavić. Slijedi prilog. Dubrovačko-neretvanska županija jedna je od ukupno 6 županija u Hrvatskoj koje nemaju sigurnu kuću. To bi se uskoro trebalo promijeniti. Veliki je korak što je odabrana lokacija buduće sigurne kuće, bar ona privremena. Imamo vrlo intenzivnu suradnju i sa županijom i sa gospodinom županom. Upravo su danas, evo za vrijeme našeg mog boravka ovdje u Dubrovniku, službe ministarstva izašle na teren, pogledale prostor. Evo i do kraja ove godine Dubrovačko-neretvanska županija imati će sigurnu kuću. Nakon ovog privremenog rješenja koje ćemo imati za sigurnu kuću do kraja godine, da imamo jedno rješenje koje je još bolje od ovoga i trajne naravi. Lokacija sigurne kuće je tajna, kako to i inače pravila nalažu, a ovom je prilikom župan Dubrovačko-neretvanski istaknuo kako su Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova Europske unije prijavljena dva projekta, a jedan od njih je svojevrsna nadogradnja sigurne kuće, što bi bilo dugoročnije rješenje. Evo, mi ćemo dakle ispuniti s jedne strane tu svoju zakonsku obvezu, naravno da ćemo u tome financijski sudjelovati, no važno je da u našoj županiji, to može biti naravno za žrtve iz naše županije, ali žrtve mogu doći iz drugih županija kao što i naše žrtve, ako ih imamo, mogu ići u druge županije. U svakom slučaju, dakle, tu pretpostavku ćemo riješiti do kraja godine. Očekujemo naravno financiranje i ministarstva i županije. Najjužnija županija svojim je geografskim položajem specifična, no za sad ostaje u planu samo jedna sigurna kuća. Prema riječima župana, broj žrtava na sreću je relativno mali, stoga nema potrebe za gradnju više takvih skloništa. 11 novih autobusa prometovat će Dubrovačkim ulicama od sljedećeg ljeta. Potvrdili su nam to iz Libertasa nakon što smo došli do informacije kako je Državna komisija stavila točku na i. Kako izgledaju autobusi i koliko je grad izdvojio novca za njih, zna Pasko Tomaš. Krajem srpnja ove godine Libertas je donio odluku o odabiru tvrtke Solaris za nabavu 11 gradskih niskopodnih autobusa koji kao pogonsko gorivo koriste dizel. Na prethodnu odluku u ovom predmetu žalio se upravo Solaris jer je posao dobila Auto Hrvatska prodajno-servisni centar koja je ponudila manove autobuse. Solarisova žalba je uvažena, postupak ponovno proveden te je posao dodijeljen Solarisu. Na takvu odluku ovaj put žalila se Auto Hrvatska, no Državna komisija za kontrolu postupaka javne nabave takvu je žalbu ocijenila neosnovanom. Mogu reći da su završeni žalbeni postupci, sad slijedi potpisivanje ugovora, znači opet mora proći neki period od pravne službe s jedne i s druge strane pripreme svu potrebnu dokumentaciju. Nakon toga 200 dana dok se autobusi izgrade i dok dođu do nas, znači oni bi mogli doći u drugom kvartalu 2020. godine, tamo negdje pred sezonu, što bi bilo idealno. A kad stignu, Dubrovkinje i Dubrovčani te njihovi gosti vozit će se u do sada neviđenim autobusima na Dubrovačkim ulicama. Sadrže više od 40 sjedećih mjesta, rampu za kolica na drugom ulazu, dvofunkcijske ventilatore, krovne otvore i dvostupanske grijače. Autobusi su dugi 12 metara, širine oko 2,5, a broj ljudi koji može ući biti u autobusu za vrijeme vožnje je između 85 i 88 ljudi, preko 10.000 kubičnih centimetara, E6 norma, znači riječ je o najčišćim autobusima trenutno na tržištu. Solaris je inače jedan od vodećih europskih proizvođača autobusa. Do sada je proizveo više od 17.000 vozila, a samo u ovoj godini dogovorio je isporuke za Oslo, Milano, Veneciju, Katovice, Varšavu, Berlin, Pariz, Hamburg, Barcelonu i brojne druge europske gradove. Na tu kartu sada se upisuje i naš grad. Inače, za ovih 11 autobusa iz gradskog proračuna neće se izdvojiti niti jedna kuna, obzirom kako je namijenjeni novac Ministarstva mora, prometa i infrastrukture veći
od same ponude Solarisa. Vrijednost investicije je nešto manja od 18 miliona kuna, što je u ovome postupku igralo dosta važnu ulogu, znači riječ o financijski, ekonomski i ekološki i jamstveno najboljoj ponudi, znači financijski je najjeftinija, ekonomički je najbolja, a što se tiče roka jamstva, on je 4 godine i 1 mjesec u odnosu na prosjek koji je do sada bio 3 godine. Dodajmo ovome kako su trenutno u postupku nabave 3 zglobna gradska niskopodna autobusa, 2 veća kombi vozila te 5 solo prigradskih autobusa. Kada svi postupci završe i vozila stignu u grad, vozni park Libertasa izgledat će neusporedivo bolje. Nesnosne gužve na potezu od Dubrovnika do zračne luke u Čilipima svakodnevica su stanovništva ovog kraja, ali i posjetitelja. Projekt brze ceste od Osojnika do granice s Crnom Gorom potencira se već više od desetljeća, no iako najavljivana dokumentacija prema riječima državnog tajnika u resornom ministarstvu još nije gotova. Sredinom rujna, to jest prije mjesec dana, trebala je biti završena studija izvedivosti za projekt brze ceste od Osojnika do granice s Crnom Gorom. Studija izvedivosti dokument je u kojem se razmatraju posljedice i troškovi pojedinog projekta, a ova konkretna, čija bi direktna posljedica bila rasterećenje prometa od Dubrovnika do zračne luke u Čilipima, nije gotova. Što se tiče ceste od Dubrovnika do zračne luke, on je u obuhvatu skroz do granice sa Crnom Gorom i on je trenutno na usklađivanju sa jedinicama lokalne samouprave. Njegovo financiranje također ne bi trebalo biti upitno iz CEF-a, tako da po dinamici dobivanja dozvola vrlo brzo ćemo prioniti tom poslu. I svakako ostaje nam za riješiti povezivanje od Doli do Dubrovnika i to nam je svima zadatak. A što je s izradom studije, državni tajnik nije siguran. Mislim da nama nije prezentirana, tako da provjerit ćemo to. Župan Dubrovačko-neretvanski Nikola Dobrosavić više puta isticao dobru komunikaciju s Ministarstvom mora, prometa i infrastrukture, a obzirom kako državni tajnik i pomoćnik ministra ovih dana borave u Dubrovniku, nametnulo se pitanje je li se razgovaralo o kapitalnim projektima poput brze ceste. Danas nismo jer je ovo tematska konferencija, ali mi smo u trajnom kontaktu s ministarstvom i radimo na svim tim projektima i brze ceste od zračne luke do Osojnika i autocestu od Osojnika do čvorišta Metković i brze ceste od Pelješkog mosta, odnosno od Brijeste do Perne. Povezivanje krajnjeg juga Hrvatske uključuje i povezivanje cijelog Pelješca i putem lučke, ali i cestovne infrastrukture u kojoj se uz Pelješki most najviše ističe Pelješka cesta. Projekt je to ističu iz ministarstva na kojem će se itekako ustrajati. Naravno da ćemo nastaviti uz izgradnju ove pristupne ceste Pelješkom mostu i izgradnju, odnosno poboljšavanje ovih ostalih pristupnih cesta i svakako mislim da će Pelješac biti jedan od najbolje povezanih krajeva Republike Hrvatske. Jedan od najvećih projekata na Pelješcu je i Luka Perna. Stanovnici općine Orebić upozoravaju kako se kapacitet luke izmještanjem iz Orebića uvelike povećava, te kako postojeća cesta to neće podnijeti. Državnog tajnika pitali smo hoće li Luka Perna biti gotova prije tamošnje planirane obilaznice. A to mi je teško reći. Mislim da svakako Perna u svom sastavu, u svom projektu ima i luku i pristupnu cestu. Ona će možda na početku biti jednim dijelom kroz naselje, ali svakako će to biti puno manji dio i puno manje kroz centar nego što je to sada. To nam je i želja, zbog toga idemo na izmještanje iz centra mjesta prema zapadu. Gradnja pristupnih cesta za Pelješki most itekako kaska za gradnjom samog mosta. Luka Perna očito će profunkcionirati i bez adekvatne pristupne ceste, a što se tiče brze ceste od Osojnika do zračne luke, to jest granice s Crnom Gorom, ona je na sjednici vlade u Dubrovniku početkom veljače proglašena strateškim projektom Republike Hrvatske. No u ovih 8 mjeseci i nije se pokazalo kako je to pridonijelo bržoj realizaciji. Nakon špekulacija o mogućem odlasku Ivice Grileca s mjesta ravnatelja javne ustanove Rezervat Lokrum, smirenje situacije. Održan je sastanak s upravnim vijećem, odgovorena su određena pitanja, a mjesto ravnatelja za sad ostaje popunjeno.
Informacija o isplati prekovremenih sati i bonusa zaposlenicima rezervata Lokrum šokirala je javnost, a da se nešto sumnjivo događa potvrdio je i gradonačelnik Mato Franković, koji je iznio svoje čuđenje načinom vođenja te javne ustanove. Nevjerojatna situacija da su apsolutno svi nagrađeni, pa i oni koji su hranili magarca. Dakle, to je uistinu nešto što je po meni nevjerojatno, ali možda postoji i objašnjenje za to, ali što će nam sistematizacija, što će nam bilo što ako se svaki mjesec nagrađuju apsolutno svi na Lokrumu. Znači da bi mi trebali vi svi prezadovoljni sa situacijom na Lokrumu, a nismo. Nismo prezadovoljni ni sa čistoćom, ni sa održavanjem zelenila. Mislimo da može puno brže, više i učinkovitije. No sada su stvari nešto drugačije. Održan je sastanak gradonačelnika i upravnog vijeća te javne ustanove. Sastoji se od 5 članova, od kojih je jedan predstavnik radnika. U vijeću su Zlatko Begušić Bega, Filip Žaja, Zoran Obradović, Nikolina Korać i Mateo Kristović. Ako je suditi prema gradonačelnikovim riječima, Grilec ostaje ravnatelj. Pa mislim da sam jasno istaknuo stav grada Dubrovnika, gradske uprave grada Dubrovnika o načinu postupanja i ponašanja za neko buduće razdoblje. Dali smo i nekakvo vrijeme prilagodbe i neke obveze kako upravnom vijeću, tako i samom ravnatelju koji je izvršitelj, i očekujemo puno dobrih stvari u Lokrumu da se dogode u narednom razdoblju. A ako se one dogode, onda ćemo i o tome razgovarati. A idemo pozitivno, dajmo priliku da vidimo da se neke stvari promjene. Franković dodaje kako će se uskoro usvojiti nova sistematizacija radnih mjesta na Lokrumu, a nakon što se to riješi, ističe gradonačelnik, više neće biti alibi priča. Jeste li dobili logično objašnjenje za isplatu bonusa svim radnicima i prekovremeno? Pa u jednom velikom slučaju jesam. Što to znači? Pa to znači da je većina onih isplaćenih dodataka bila opravdana. Na Lokrumu ne bi trebalo biti otkaza. Prema gradonačelnikovim riječima mogu se uskoro očekivati nova zapošljavanja, za sad 2 radna mjesta, i to kako bi se izbjegao veliki broj prekovremenih sati koji izlazi izvan zakonskih okvira. Nakon 30 godina nebrige, vila Aurora u Trstenom napokon je krenula u sanaciju. Trenutno se provodi prva faza uređenja koja bi trebala biti gotova za 3 godine. Početkom 20. stoljeća u Trstenom je izgrađena vila Aurora, i to prema projektu tada najboljeg austro-ugarskog arhitekta u Dalmaciji, Ćiril Metoda Ivekovića. Danas izgleda ovako. Mještani Trstenog od uređenja Aurore imaju velika očekivanja. U samom poziciji da štenvila Aurore očekuje jedan turistički kompleks koji će prije svega biti motor razvoja Trstenoga u idućih desetljeće dva. Prije svega radi se jednom turističkom kompleksu koji će produžiti turističku sezonu u Trstenome, koja već neće biti 2 do 3 mjeseca, nego 6 mjeseci do 7. Također želimo omogućiti privatnim iznajmljivačima u Trstenome da imaju svojim gostima ponuditi neke alternativne sadržaje osim lijepoga vremena, platana, arboretuma, jer to nije dovoljno ako hoćemo prolongirati našu sezonu. A kako bi im to omogućili, iz tvrtke Renesansa, koja je koncesionar Aurore, već su pokrenuli prve korake. Cilj im je dovesti vilu u prvobitno stanje i staviti je u funkciju u roku od 3 godine. Mi smo s prvim koracima već u biti krenuli, dakle to je bila košnja trave, čiji je glavni cilj zapravo bio da se stvore normalni uvjeti za geodeta kako bi on mogao napraviti kvalitetnu geodetsku snimku. Nakon toga je korak odabir projektanta, koji će onda u suradnji s konzervatorima prema njihovim smjernicama izraditi kompletnu projektnu dokumentaciju, i tek nakon toga možemo razgovarati o gradnji. Tako da je to dosta složen i dugotrajan proces, ali eto, uvjereni smo da to možemo izgurati do kraja. Moraju li se mještani Trstenog bojati gradnje u okolici same vile Aurore? Ne. Dakle, sve će biti u skladu sa prostorno-planskom dokumentacijom, u skladu sa postojećim stanjem objekta, tako da definitivno nema nikakvog straha. Vlasnik Renesanse je ruski poduzetnik Mihail Šelkov, koji je osobito poznat po društveno odgovornom poslovanju. Stoga su očekivanja i mjesnog odbora Trsteno velika. Iz Renesanse su otvoreni za svaki oblik suradnje. Definitivno, znači izuzetno nam je važna suradnja s lokalnom zajednicom, komunikacija s njima i dobar odnos s njima, tako da svakako.
Sukladno svemu, Aurora bi nakon dugog niza godina napokon trebala ponovno biti u funkciji turizma i na ponos svima nama. Više od 700 milijuna kuna izgubit će jedinice lokalne i regionalne samouprave u Republici Hrvatskoj zbog mjera iz četvrtog kruga porezne reforme koji na snagu stupa od 1. siječnja. I dok je župan Nikola Dobroslavić svjestan situacije, ali pak pomirljiv, dubrovački gradonačelnik ističe lako je raditi reforme kad drugome uzimaš novac. Još od najave četvrtog kruga porezne reforme nižu se reakcije, posebno na mjeru rasterećenja kojom se osobe mlađe od 25 godina potpuno oslobađaju poreznih obveza, a one između 26 i 30 godina starosti za 50%. Iz vlade poručuju kako je to i porezna i demografska mjera kojom će se mlade potaknuti na ostajanje u Hrvatskoj. Ipak ovom reformom nisu svi oduševljeni jer, prema procjenama, na gubitku su jedinice lokalne i regionalne samouprave i to u ukupnom iznosu većem od 700 milijuna kuna. Sukladno svemu onome što smo izrekli putem zajednice gradova, porezna reforma da, ali uzimati jedinicama lokalne samouprave ne. Mislimo da nam se već dosta uzelo s jedne strane, a s druge strane da sa znatnim sredstvima sudjelujemo u potpomaganju državnih institucija. Gubitke će imati i Dubrovačko-neretvanska županija, no oni, kaže župan, neće biti preveliki. Mi ćemo se naravno boriti s ministarstvom da nam nadograde, kompenziraju tu štetu, no neće biti prevelika i u dobrom je projektu, pa ćemo vidjeti, na neki način ćemo se već poravnati. Jedinice lokalne samouprave uputile su oštre kritike vladi i resornom ministarstvu, jer ovakvi potezi, ističu gradonačelnici i načelnici, direktno utječu i na planirane projekte. Smatramo da izvor sredstava kojim će se opravdati porezna reforma mora doći iz državne blagajne, a ne iz blagajna jedinice lokalne samouprave. Jer lako je raditi reformu kad drugome uzimaš novac. Problema će svakako biti i u ostalim jedinicama lokalne samouprave u našoj županiji, a župan im daje podršku. Nisam šire o tome razgovarao. Naš je stav da bi trebalo nadoknaditi, naravno, županijama, gradovima i općinama ta sredstva. Frankovića je ova vrsta reforme podsjetila i na neke druge poteze vlade, te ističe daleko je ova država od decentralizacije. Ne želimo više da se od nas uzima. Mislim, stalno smo govorili i pričali o decentralizaciji ovoga, decentralizaciji onoga. Onda doživljamo centralizaciju, poput priče sa autotaksi prijevozom, liberalizaciju autotaksi prijevoza, gdje se nama digli naši konci iz ruka i prepustili su se državi, koja onda to od toga napravila jednu apsolutnu šprdnju cijele priče. Inače, četvrti krug porezne reforme uz oslobađanje mladih poreznih obveza između ostaloga uključuje i smanjenje PDV-a za ugostiteljstvo na 13% te oporezivanje sokova i energetskih napitaka. Kako je dubrovački portal prvi objavio, prilikom radova na sanaciji pločnika ispred crkve Svetoga Vlaha pronađen je povijesni pločnik iz 14. stoljeća. Veliko je to arheološko otkriće koje se pomno dokumentira i analizira, a u kojoj su fazi radovi i hoće li biti gotovi do otvaranja poznatih dubrovačkih kućica, saznaćemo u prilogu. Radovi na sanaciji pločnika oko Orlanda idu punom parom. Stari kamen prvo se uklanja posebnom tehnikom. Onda se stari kamen koji je uklonjen pažljivo deponira i čisti od naslaga koje su bile pri njemu. Novi kamen koji se izabrao uz nadzor konzervatorskog odjela se donosi ovdje i ručno obrađuje. I nakon toga se ugrađuju novi i stari kamen u slojeve od kamenog agregata, vapna i cementa. Sanaciju provodi Zavod za obnovu Dubrovnika temeljem preporuke konzervatorskog odjela i to u obuhvatu od 300 metara kvadratnih. Osigurali smo sredstva za to u ovoj godini i evo sad su se stekli uvjeti kad je malo popustila sezona i pritisak da se radovi izvode. Radove izvodimo temeljem preporuke konzervatorskog odjela u Dubrovniku i svi radovi se vode pod njihovim nadzorom.
a stručni nadzor svakodnevno u ime zavoda obavlja i viši savjetnik za poslove pripreme i nadzora Andrija Tolja, kojeg smo upitali hoće li radovi biti gotovi na vrijeme, odnosno do početka Dubrovačkog zimskog festivala. Mi smo sa radovima nešto ispred rokova, tako da očekujemo da bi to trebalo biti nešto ranije, možda tjedan ili desetak dana ranije od ugovorenog roka. Time će ovaj dio oko Orlanda dobiti uskoro u potpunosti novi sjaj, a sljedeće godine zavod planira sanirati pločnik na cijelom platou oko crkve Svetog Vlaha. Riva u Donjem Čelu na Kalamati jedan je od 8 lučkih projekata na kojima radi Dubrovačko-neretvanska županija. Za ovaj projekt raspisan je postupak javne nabave te su pristigle 2 ponude čija je vrijednost puno više od planirane, a potvrdili su to ekskluzivno za Dubrovačku televiziju resorni državni tajnik te župan. O kojim daljim koracima se promišlja pogledajte u minutama koje slijede. Više od pola milijarde kuna vrijedno je 8 lučkih projekata na kojima radi Dubrovačko-neretvanska županija zajedno s Ministarstvom mora, prometa i infrastrukture. Među njima i rekonstrukcija rive u Donjem Čelu na Kalamoti, za koju je pokrenuta javna nabava, no pristigle su ponude daleko veće vrijednosti od planirane. Spomenuli ste Donje Čelo, natječaj je proveden, imamo 2 ponuđača, doduše jest premašena cijena od predviđene, pa ćemo još o tome razmotriti i vidjeti. Završen je taj natječaj, pristigle su 2 ponude, one jesu veće od one isklične cijene. Kako neslužbeno doznajemo, vrijednost ponuda je 25 i 28 milijuna kuna, što je 10, to je 13 milijuna kuna više od planiranog. I mi ćemo sad razgovarati s ministarstvom kako to razriješiti. 2 su mogućnosti. Jedna je da se pronađu dodatna sredstva i da se prihvati jedna od tih povoljnija od tih ponuda. Druga je da se poništi natječaj i da se ide u novu javnu nabavu ukoliko se ocjenjuje da bi možda u sljedećem krugu mogle biti jeftinije ponude. Raspisan je i postupak javne nabave za trpanja, ponude bi trebale biti otvorene do kraja tjedna. Obzirom kako je vrijednost onih za Donje Čelo premašena, u županiji se navodno već pitaju što će biti s ovim postupkom, no župan je ipak optimističan. Može se dogoditi da te ponude, nažalost, budu toliko velike pa da bude problema sa osiguravanjem dodatnih sredstava. Nadamo se da se to neće dogoditi i da ćemo pronaći sredstva i za jedno i za drugo ili, nažalost, može se dogoditi i ponavljanje ovoga postupka, ali nadamo se da do toga neće doći. Pitanja se povlače i oko Luke Perna, čiji je glavni projekt vraćen na doradu, no to su samo tehnička pitanja, ističe Dobrosavić, te bi građevinska dozvola trebala biti uskoro ishođena. Pa on je, ukoliko znam, u završnoj fazi i nakon toga, budući da imamo lokacijsku dozvolu, idemo po građevinsku dozvolu i to bi sve trebalo biti na vrijeme da bi se projekt prijavio na natječaj ministarstva. Inače, više informacija i oko postupka za Kalamotu, ali i Trpanj znaće se početkom sljedećeg tjedna kad budu poznati rezultati postupka javne nabave za luku Trpnju, te će se odlučiti hoće li se postupak u oba slučaja ponavljati ili će se tražiti dodatna sredstva, što pak za sobom vuče i neke druge posljedice u daljnjim postupcima i projektima lučke infrastrukture. Grad Dubrovnik u proteklom razdoblju krenuo je u više energetskih obnova zgrada, škola i vrtića. Provjerili smo kako napreduje obnova vrtića iz Viđač te u koje nove projekte grad planira krenuti. 7. svibnja potpisan je ugovor o energetskoj obnovi dječjeg vrtića iz Viđač. Tada je najavljeno kako će radovi biti završeni u roku od 150 dana od uvođenja izvođača u posao. Taj rok istekao je u petak, a pročelnik za izgradnju i upravljanje projektima uvjerava kako su svi građevinski radovi završeni te je u tijeku uređenje. U tijeku je čišćenje gradilišta, skidanje skele i tako dalje. Mi se nadamo da ćemo do ovog petka završiti, dakle kasnimo recimo jedan tjedan. Naravno treba uzeti obzir i vremenske uvjete i mi bi sljedeći tjedan napravili primopredaju sa izvođačem i predali vrtić, ustanovi dječji vrtić. Stanje vrtića nije bilo idealno, te su u sklopu energetske obnove izvršeni brojni zahvati. Novi otvori, vanjski svi novi prozori vrata, nova fasada, napravljena rekonstrukcija i adaptacija krova, dakle imamo novi krov. Unutra je određen dio rasvjete i klima sustav novi. Ukupna vrijednost radova je oko 4 milijuna i 200 tisuća kuna za izviđač, što je oko 2 milijuna za dječji vrtić Cicivan, čija je obnova završena početkom listopada.
Tamo su također zamijenjeni svi vanjski otvori, unutra je zamijenjena dio rasvjete, dio strojarskih radova, dio gipskartonskih radova. Ti su radovi, kao što sam rekao, gotovi i vrtić je već u funkciji. Radovi su koštali oko 2 milijuna kuna. Po završetku ovih projekata grad kreće u novi krug energetskih obnova, među kojima je i sportska dvorana u Gospinom polju. Evo, prvo bih napomenuo školu Gruž, odnosno Ivana Gundlića, ona je u tijeku su radovi, očekujemo da ćemo završiti do Božića, iako su nam po predviđenoj dinamici negdje u proljeće bi trebali završiti, ali smo naprijed. Pripremamo tako je sportsku dvoranu i školu Mokošicu. Inače, velik dio sredstava za energetske obnove grad je osigurao iz fondova Europske unije, a upravo se jedan takav natječaj čeka i za sportsku dvoranu, koja će zasigurno biti najveći zalogaj do sad. Gradonačelnik Mato Franković, direktor Luke Dubrovnik Željko Raguž, ravnateljica Državnog arhiva u Dubrovniku Nikolina Poznijak. Svi oni imaju nešto zajedničko. Svoje srednjoškolsko obrazovanje stekli su u ekonomskoj i trgovačkoj školi, a u tjednu za nama imali su priliku pred velikim brojem učenika podijeliti svoja iskustva i poručiti im zašto je važno biti marljiv i gdje ih to može dovesti. U sklopu Europskog tjedna strukovnog obrazovanja proteklih se dana u ekonomskoj i trgovačkoj školi održao niz radionica i prezentacija, a tjedan su odlučili završiti s okupljanjem u sistemu okruglog stola, a čiji je cilj promišljanje o razvoju škole kroz profesionalni razvoj bivših učenika. Ono što je nama jako bitno kao školi je da održimo kontakte i suradnju sa našim bivšim učenicima, jer gledajte, ljudi koji danas rade, koji su zaposleni, imaju svoje karijere, potencijalni su poslodavci našim sadašnjim učenicima. Nakon što je predstavljen razvoj škole u povijesnom kontekstu, o svojim karijerama progovorili su brojni viđeni Dubrovčani i Dubrovkinje, pa i sam gradonačelnik. Ekonomska škola je u nama sigurno razvila brojne sposobnosti, pa tako i ono upravljanje, što mislim da je iznimno bitno, i vjerujem da će ovdje upravo među nama jedan dan netko od ovih učenika biti gradonačelnik ili gradonačelnica. Ja sam završila 2008. godine ekonomsku školu, poslije toga sam išla na prijemni ispit u Zagreb za novinarstvo i u svakom zlu neko dobro nisam upala, jer ne znam što bi danas bilo. I poslije toga sam upisala ekonomiju u Dubrovniku. S 23 godine sam otvorila prvu firmu koja još uvijek radi, super radi, i prije 2 godine sam otvorila još jednu. Nikad nisam bio odličan učenik, ali na kraju krajeva uvijek sam imao svoj cilj, a taj cilj je bio da oni koji su, ne znam, lako naučili nekih 100 strana koji bi dobili od određenog profesora, to kasnije sam znao da i možda u praksi neće značiti više nego meni koji sam znao ispuniti ček, ali nisam mogao o čeku pričati 5 dana, a onaj koji je mogao pričati 5 dana možda ga kasnije, kad je došao na prvi posao, nije znao ispuniti. Ja sam vidjela vaše ocjene, su bile jako dobre. Pa dobro, jako dobro, govorim vrlo dobro. I odlične. Nekad, pa dobro, nekad i odlične, evo vidite sami, ali... Ali ovo, i imali ste završni rad kod mene i prošli ste s odličnim. Aj, vidite, iz marketinga. Ekonomska škola kao takva je po meni, znači ovo opet sada moj subjektivan sud, iznad gimnazijskog programa. Znači vi se gradite u kompletnu osobu. Pojedini bivši učenici ovom su se prigodom gotovo pa vratili u školske klupe, pa su morali odgovarati i na nešto teža pitanja ravnateljice. Je li mi možemo te kruzere smanjiti? Mi smo ih smanjili. Vi ste ih smanjili. Mi smo ih smanjili, dobro. I ograničili ih tako da u nekakvom najužem dijelu turističke sezone u 7. i 8. mjesecu već drugu, treću godinu zaredno nemamo povećanje. Inače, ekonomska i trgovačka škola proteklih se godina otvorila nizu europskih projekata uz koje je učenicima omogućeno i obrazovanje u inozemstvu. Pratili ste Tjednik. Hvala lijepa na pozornosti i srdačan pozdrav.